Draga djeco, jeste li spremni za novu priču? Odlično, ali prije nego što vas upoznam s glavnim likom, moram vas nešto pitati. Znate li vi koliko je 2 plus 2? Dobro, to je bilo lagano. Dobro, znate li koliko je 10 minus 7? A koliko je 5729 podijeljeno sa 305? Čekaj, znate li koja su slova u našem jeziku samoglasnici? A, jel znate svirati gitaru? A znate li što je to otorinolaringologija i možete li tu riječ ponoviti šest puta za redom, a da vam se ne zaplete jezik? Otorinolaringologija, otorinolaringologija, otorinolaringologija. Ma znate što? Nema veze. Znate li sve odgovore na ova moja pitanja? Ne znam, ni ja sve, da vam budem iskrena. Ali ima ovdje jedna malena djevojčica po imenu Nela koja tvrdi kako zna sve. Ama baš sve. Hm. Hajdemo mi vidjeti je li to moguće. Nela ima deset godina. Ide u četvrti B razred, sjedi u prvoj klupi i svim njenim prijateljima iz razreda se čini kako je njezina ruka uvijek u zraku jer ona uvijek ima odgovor za sve. Kada učiteljica pita kako su se svi proveli za vikend, ona prva diže ruku. Reci A bila sam kod tete Ivane, ona ima petero djece, tri psa i dvije mačke. U većini se slučajeva psi i mačke ne slažu, ali teta Ivana ih je naučila da budu prijatelji pa smo se svi zajedno igrali. Kada učiteljica pita nekog drugog iz razreda da ispriča svoje dogodovštine, opet se Nela javlja i govori prije svih. Jakov je bio bolestan, pa nije nigdje izlazio. Mara, Mara je s mamom i tatom otišla na more, ali bilo im je tako loše vrijeme, pa su cijelo vrijeme bili u apartmanu i gledali filmove. Luka je pao s drveta, te je iskrenuo gležanj. Ela i Bela nisu nigdje išle, a vi, učiteljice, vi ste u petak navečer išli u kino gledati onu romantičnu komediju. Svi okreću očima dok Nela brzo poput munje odgovara na sva pitanja. No ne može joj se prigovoriti jer za vrijeme hrvatskog jezika kada učiteljica upita što su to imenice ona spremno odgovara kako je to vrsta riječi koja imenuje bića, stvari i pojave. Ne može joj se ni prigovoriti kada učiteljica za vrijeme matematike na ploču napiše 459 podijeljeno s 3, jer Nela točno odgovara da je to 153 i prije svih se ustaje kako bi objasnila razredu zašto je to točno. Nije ni čudo da su je prozvali sveznalica Nelica i, da se razumijemo, ona taj nadimak obožava. Nije Nelica sveznalica samo u školi. Ona zna sve i o glazbi, jer zna svirati flautu, gitaru, ukulele, trijangl, kahon, marimbu, a počela je učiti i saksofon. Aha, zna i dečka koji svira bubnjeve. Mm -hmm. Ne daj se zavarati, iako je cura, zna i sve o nogometu, pa će ti točno reći koliko je Luka Modrić dao golova u karijeri, a koliko Messi. Ali i za koji klub igra Perišić, a za koji Kramarić. Mm -hmm. Nelica zna da je jedna od najdužih riječi u hrvatskom jeziku ezofagogastroduodenoskopija i zna da se na njemačkom leptir kaže schmetterling. Ako netko vani slučajno kaže da ne zna kakvo će vrijeme biti sutra, ona spremno iznosi broj padalina koji se očekuje i točno ukoliko sati ako netko slučajno kaže kako ne zna gdje se može kupiti najbolji kruh ona odmah uskače s točnom adresom pekare a usput i kaže i sastav kruha i imena ljudi koji rade u toj pekari ma sve zna ta naša sveznalica nelica baš sve jednoga dana ne znam sad točno koji je to dan bio mislim četvrtak oj, oprostite, evo, evo upravo mi sveznalica Nelica javlja kako je to bio petak. Aha, da, petak 13. prošloga mjeseca. Dobro, hvala Nelice. Znači, u petak prošlog mjeseca Nelin razred sudjelovao je u natjecanju. Nelin četvrti B natjecao se protiv četvrtog A, a natjecanje se sastojalo od nekoliko zadataka, a svi su se izvodili u prirodi. Prvi zadatak bio je potezanje užeta. U drugom zadatku učenici su trebali što prije doći do cilja skakutavši u velikim jutenim vrećama. A treći je zadatak bio najteži. Trebali su pronaći zakopano blago, tako što su po raznim postajama morali odgonetnuti šifrirane karte. Nela je naravno predvodila svoj razred – već su pronašli pet od šest skrivenih poruka. Sada je još samo trebalo riješiti zagonetke kako bi saznali gdje je točno skriveno to blago. Nela je pročitala prvu zagonetku. Po leđima crne, po trbuhu bijele, u proljeće dođu, u jesen se sele. Učenici su razmišljali. Hmm mislili, m -m -m, pogađali. Ali Jakov je shvatio. Krenuo je reći kako su to ptice las, ali Nela mu nije dopustila ni da dovrši. Odmah mu je ukrala riječi iz usta. Lastavice, to su lastavice! Jakov je tužno izdahnuo, pa pročitao drugu zagonetku. Žuto blago u bijeloj kući, ni prozora, ni vrata, nitko ne može ući. Opet su razmišljali, opet su mislili, pogađali, a Jakov je shvatio. To je jaje, žumanjak, žumanjak je žuto blago iznutra, a bijeljanjak zidovi kuće. Bravo, uskliknuli su svi, osim Nele. Lastavice lete na jug, zar ne? Znači da trebamo krenuti na južnu stranu i pronaći nekakvo jaje, bijelo jaje. U tom jajetu je skriveno blago. Svi su se obradovali te pohvalili Jakova. Glupost, ne slažem se, reče Nela odjednom. Kako bi blago moglo biti skriveno u bijelom jajetu? To nema smisla. Po čemu si to zaključio? Pa ne znam, jednostavno imam takav osjećaj, reče Jakov. Pogledajte tamo. Nela pokaže na suprotnu stranu. Vidite li onu malu kuću obojanu u bijelo? Pogledajte, ima na vratima nacrtanu pticu. Mora da je tamo skriveno blago. Svi pogledaju u kućicu koja je stajala pored rijeke. Zaista imala je bijele zidove, a na vratima nacrtanu pticu. Hm. Je li Nela bila u pravu ili Jakov? Jakov je rekao, Nela, mislim kako je to trik koji nas treba odvesti na krivi put. Na vratima kuće nacrtana je ptica kos, a ne lastavica. Nelica pogleda malo bolje. Stvarno, tamo je bila ptica kos, a ne lastavica koja je bila rješenje prve zagonetke. Ali nešto u njoj nije joj dopuštalo da prizna kako je možda u krivu. Joj, tako je voljela znati sve. Odlučno i pomalo bahato rekla je Jakovu. Ja sam sveznalica Nelica, vjeruj mi jer ja sam u pravu. Povela je svoj razred prema bijeloj kućici. Jakov je pošao za njima jer ipak su oni njegova ekipa. Ušli su u malenu kuću, sve pretražili, ali nisu našli nikakvo blago. Odjednom su začuli zvuk trube. Izišli van te vidjeli kako četvrti A slavi. Tonka iz četvrtog A u ruci je držala plastičnu igračku u obliku bijelog jajeta, a kada su otvorili to bijelo jaje, u njemu su pronašli kartu na kojem je bila označena točna lokacija zakopanog blaga. Pobjedili su. Četvrti A pronašao je zakopano blago. Zakopano blago bila je zapravo ogromna vreća prepuna grickalica, čokoladica, voća i sokova. A četvrti A naravno to je sve podijelio s četvrtim B, nelinim razredom. Nela je prišla Jakovu. "Oprosti. Trebala sam te poslušati." Jakov joj je pružio sok od jabuke. "Izvoli Nelice. Ma nema veze, igra je bila baš fora zar ne?" Nela se zbunila ne ljutiš se na mene pa naravno da ne rekao je jakov I, i dalje smo prijatelji pitala je još uvijek zbunjena nela pa naravno da jesmo čekaj prijatelji smo iako nešto nisam znala i iako sam pogriješila pa naravno blesavice jedna zagrlio ju je jakov što ti misliš da smo mi prijatelji samo zato što ti sve znaš pa da ma ne volim što znaš puno toga, Nelice, ali moram ti nešto priznati. Postoje neke stvari koje čak ni ti ne znaš, a ja znam. I to je sasvim u redu. Stvarno to misliš? Neće me ljudi manje voljeti zato što ne znam sve. Ma daj, pa drugi će te još više voljeti zato što ne znaš baš sve na ovom svijetu. Malo si dosadna kad misliš da znaš baš sve. Nelica se nasmijala s olakšanjem. Hej, čekaj malo, kaže Nela. A što ja to ne znam, a ti znaš? Jakov se nasmijao. Pa, ne znaš, da mi se jako sviđaš. Nelica ga iznenađeno pogleda. Hm, to, to stvarno nisam znala. Hm. A draga djeco... Evo i za vas jedna zagonetka. Što ga više ima, to ti manje vidiš. Hm, znate li što je to? I zapamtite, ako i ne znate, nije sramota. Ugasite svjetlo pa će vam odgovor doći sam. Laku noć i lijepo spavajte.